I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu gledat ćete 10 svjetskih zavjera uključujući vjerovanja da je Elvis i dalje živ, da smrt princeze Diane nije slučajnost i da su svjetske vođe zapravo reptili. Za dosta ovih teorija zavjera koje ću vam ja danas navesti ste možda i čuli. Teorija zavjera oko ubojstva Johna Kennedya 1963. godine u Dallasu možda je i među najvećima. Iako je Lee Harvey Oswald označen kao atentator, mnogi vjeruju da se iza ubojstva bivšeg američkog predsjednika krije CIA ili Fidel Castro, te da je bilo više pucača. Princeza Diana nije umrla slučajno ili je lažirala smrt. Nakon što je princeza Diana 1997. godine poginula u saobraćajnoj nesreći sa Dodijem El Fayedom, počele su razne priče i teorije zavjere. Neki misle da je lažirala smrt kako bi pobjegla od javnosti. Drugi smatraju da su je namjerno ubili jer je bila trudna sa ljubavnikom Dodijem El Fayedom te da je htjela prijeći na islam. A IDIS je proizvela vlada kako bi držala populaciju pod kontrolom te oslabila manjine i homoseksualce. Američka vlada proizvala je virus HIV-a. Teorija zavjere neke je nasmijala, a neke je ipak zabrinula. Vama dobro poznata, napad na blizance 11. septembra organizirala je vlada. Jedna od najtraženijih teorija zavjere je ona o događaju 11. septembra u SAD-u. Neki smatraju da je Busheva administracija znala šta će se desiti i da namjerno nisu djelovali. Kralj rock'n'rolla je i dalje živ. Mnogi ljudi vjeruju da je Elvis i dalje živ, te su tokom godina prijavljivali da su ga vidjeli. Razlog što je lažirao smrt je ta što je htio pobjeći od javnosti, a drugi pobornici teorije zavjere smatraju da je u programu zaštite svjedoka jer je doušnik FBI-u. Let na mjesec se zapravo nikad nije ni dogodio. Neil Armstrong nije koračao mjesecom, već je to Kennedyjeva administracija lažirala kako bi dobila svemirsku bitku sa Sovjetskim savezom. Pobornici ove teorije tvrde da na slikama nedostaju sjene i da su snimljene u studiju, a ne na mjesecu. NLO se 1947. godine srušio u Roswellu. Meteorološki balon ili NLO. Mnogi vjeruju kako je američka vlada zataškala pad NLO-a u Roswellu 1947. godine, kao i tijela svemiraca. Zahvaljujući tom događaju Roswell je postao popularno turističko mjesto za zaljubljenike u NLO-e. Globalno zatopljenje je zapravo prevara. Usprkos najavama o globalnom zatopljenju i opasnostima koje čekaju naš planet, mnogi vjeruju da je to zapravo laž kojom se pokušava zavarati javnost kako bi se stvorio efekat panike. Na taj se način javnost kontrolira od strane vladi. Shakespeare zapravo nikad nije postojao. Jedan od najpopularnijih pisaca ikad, William Shakespeare, zapravo nikad nije postojao. Tvrde pobornici ove teorije zavjere. Smatraju da je Shakespeare samo pseudonim pod kojim je radila grupa pisaca ili je samo jedan čovjek pod pseudonimom. Ako vas zanima što znači pseudonim, pseudonim jest lažno drugo ime pomoću kojeg se neka osoba predstavlja s ciljem pritajivanja svog pravog identiteta ili kao način da se osoba predstavi u drugom svjetlu ili za razbijanje predrasuda oko projekta ili pripadnosti pojedinom spolu. Svjetske vođe su zapravo reptili s drugih planeta. David Ickeova knjiga The Biggest Secret, The Book That Will Change the World dovela je do teorije da su svjetske vođe zapravo reptili s drugih planeta koji namjerno izazivaju ratove da bi uništili planet. I to bi bilo sve za ovaj klip, ja se nadam da vam se klip svidio. Do sljedećeg klipa, ćao!